tri predstavljanja knjiga, otvorenja izložbi. Otvorili smo izložbu u Dubravi u suradnji sa Narodnim sveučilištem Dubrava i kolegicom Lucijom Franić-Novak, izložba Vrijeme nade, o zapravo suradnji umijeća slamarstva između folklora kao jedne od karici u tom lancu koje se iznimno puno truda ulaže. Naravno, tu posebno treba izdvojiti i neumoran tandem Zebec Forijan, dva mušketira ili ne znam kako da ih nazovem, vitezova. Želim čestitati na njihovom trudu i zahvaliti naravno na izvrsnoj komunikaciji sa Ministarstvom kulture i medija. Nama je jako drago što sve ove godine podržavamo Međunarodnu smotru folklora, što ćemo naravno i nastaviti. Ove godine Ministarstvo kulture i medija uložilo je 100.000 eura u program, na zadovoljstvo naravno prije svega svih posjetitelja i grada Zagreba, a i mnogih međunarodnih gostiju koji će imati prilike vidjeti smotru. Pa tako će biti i ove godine i nadam se i idućih godina. Ove godine, kao što je najavljeno, Europska unija promiče vještine koje omogućuju uspješniji napredak. Ističemo zato tradicijske vještine koje nas uče suživotu čovjeka s prirodom u kulturi malih zajednica i kulturnih prostora. Utoliko je tema izabrana za ovu smotru UNESCO-vi kulturni prostori i u kojoj nastupaju, odnosno na smotri će nastupiti Latvici iz Suiti zajednice, Gruzici iz Gurje, naši makedonski prijatelji iz Kičeva, uz domaćine iz Gradskog otvorenog učilišta iz Otočica koji su bili partneri u tom međunarodnom projektu po kojem smo izabrali tu glavnu temu. Naravno, na našoj nacionalnoj razini, kao što je također rečeno, Šokadija, naša lipa i bogata, tema je kulturnog prostora Hrvata Šokaca u Panoniji, Slavoniji, Baranji, Srijemu, susjednoj Bačkoj, te Bosanskoj Posavini i Mađarskoj. Od inozemnih izvođača nastupit će na smotri ansambli iz Brazila, Indonezije, Nizozemske, Perua, te dvije skupine ukrajinske dijaspore iz Kanade, iz Winnipega i Edmontona, kao također jedan zanimljiv kulturni prostor. I za vrijednost naše institucije, tako da mi smo u jednoj uskoj vezi, a ono što mi imamo u našem fundusu, to isto i nematerijalna baština, to su brojne snimke, fotografije, dakle to je jako velika i bogata dokumentacija i multimedija. Ono što možete inače vidjeti u našim prostorima, jer vjerujem da oni koji će biti zainteresirani možemo malo obići ove prostore, jer imamo 7 muzejskih čuvaonica, znači na ukupno 2600 kvadratnih metara. Imamo 2 radionice, jedna radionica je za metal, drvo i ostale predmete, recimo slike umjetničke i tako dalje. Zatim druga nam je restauratorsko-konzervatorska za tekstil. Zatim imamo prostore koji su uredski prostori i prostori dokumentacije i soba za seminar i fotostudio. Dakle, upravo u ovom prostoru moći će posjetitelji vidjeti ono što mi izlažemo, znači one predmete koji su do sada bili dostupni jednom užem stručnjacima, znači jednom užem krugu. Sada će biti mogućnost da se uz vodstvo kustosa, uz najavljeni dolazak, mogu obići naši prostori, sudjelovati u nekim našim radionicama, tako da ujedno